A predstavnici sindikata prosvjete iz Herceg Novog i Podgorice upozorili su da njihove kolege sve češće obolijevaju od virusa korona zbog velikog opterećenja, čestih kontakata koji imaju u školama nakon što je Ministarstvo prosvjete uvelo kombinovani model nastave koji podrazumijeva rad u učionici sa dijelom učenika, onda online predavanja. Kakva je situacija? Pitamo i VD predsjednicu sindikata prosvjete Crne Gore, gospođu Slavku Bošković. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro Bojana, dobro jutro svim gledaocima vašeg jutarnjeg programa, naravno dobro jutro svim prosvjetnim radnicima Crne Gore. Prije svega, ja moram da izrazim iskreno saučešće porodicama preminulih prosvjetnih radnika. Također poželim što brže ozdravljenje svim oni koji su, nažalost, dobili ovaj virus i sad su trenutno u fazi liječenja i da prosto nekako poželim neku nadu za sve ostale da se što manje njih razboli u budućnosti i da se nadamo najbolje. Da. Je li veliki broj onih, ja sam malo čas i pitala institut, oni kažu ima zaraženih, pod velikim su pritiskom, ali nisu, nije stanje u školama i u vrtićima loše, već da su to bezbjedna mjesta. Znate kako, ako uzmemo u obzir da 14.500 prosvjetnih radnika su stanovnici Crne Gore, još preko 100.000 učenika, onda je to svakako četvrtina našeg stanovništva. Znali smo mi da ne možemo proći bez dodirnih tačaka sa virusom i naša ciljna grupa, to jest naša profesija, ali ono što je evidentno da iz dana u dan imamo novo oboljele, imamo ljude koji su i u izolaciji i u samoizolaciji, imamo ljude koji i teže prolaze u toku ove bolesti i svakako sve to izaziva veliku empatiju svakog koji je prosvjetni radnik i svakog ko čuje. A da li su oni zaraženi u školi ili su se zarazili ovako je sad? Ko će to znati? Mi u sindikatu nemamo načina da saznamo taj takozvani klaster. Ali svakako je evidentno da od vrtića do nižih razreda osnovne škole i pored te osnovne zaštite koja je preporučena, nastavno osoblje mora se približiti učenicima. Ako se sjetimo, učiteljica mora svakom učeniku da priđe, da uzme njegovu olovku, da uzme njegovu svesku, da pogleda što on radi. U vrtiću također djeca ne nose maske. I svaka vaspitačica i svi zaposleni u vrtiću moraju dodirnuti tu djecu makar par puta u toku dana ako hoće da budu posvećeni, a oni to jesu. Razumijete? Tako da je vrlo diskutabilno i koliko se u određenom dijelu mogu ispoštovati sve preporuke. Nekad je to prosto nemoguće. Ono što je evidentno da imamo zaraženih i da nam to još više otežava ovaj način implementacije nastave za ovu godinu, zato što, reći ću, ako se dogodi da se jedna učiteljica razboli iz jedne škole, onda je mora njen rad, da bi djeca ostala neuskraćena od prenošenja znanja, preuzeti učiteljica iz druge škole. Nemamo učiteljica na biro za zapošljavanje. Nemamo ni vaspitačica. Onda obično ta učiteljica ili taj nastavnik radi toga dana i svoje obaveze koje su jako velike i pomaže iz najboljih namjera i još u nekoj drugoj školi. Sve je to jako teško i proizvodi prosto i premor i stres i sve ono što ide uz to kod svakog prosvjetnog rada. Ono što zamjeraju vaše kolege, evo ja sam rekla, iz lokalnih sindikata određenih, to je i taj preveliki pritisak. Online nastava, škola i sve jeli, što ide uz to i kažu da plaćenog dodatnog rada još nema. Tako je. Kolege koji su reagovali javno mogu slobodno da kažem da su uglavnom u pravu ili potpuno u pravu. Nisam srela ove dva mjeseca ni jednog kolegu ili koleginicu koji mi nije rekao pa ja više ne znam kako ću, ne mogu da izdržim. Ovo je previše. Od ujutro do navečer smo prisutni na nekom vidu učenja, to jest prenosimo znanje na jednom od dva modela.
Možda će neko reći pa do šestog razreda je neposredna nastava. Tačno je. Ali u svakom odjeljenju trenutno ima po par učenika koji su u izolaciji i nastavnici, to jest učitelji, moraju za njih raditi online. Znači, skoro da ne postoji nastavnog osoblja u Crnoj Gori koji nema oba modela sa kojima svakodnevno implementira vaspitno-obrazovni program. Iako je teško. Znači, mi smo imali dva mjeseca koja su sad evo već za nama. Koliko će se loše osjećati prosvjetni radnici u sljedećem periodu jer u kontinuitetu rade na ovaj način. Da se osvrnem i na ovo što su kolege zaista s pravom rekle, da do sad nismo uspjeli da realizujemo ideju koju smo imali zajedničku sa Ministarstvom prosvjete, a radi se o valorizaciji dodatnog opterećenja prekovremenog rada i svih onih poteškoća koje su prihvatili prosvjetni radnici u ovom trenutku. Pa hoćete li, imate li kakve najave? Pa mi smo imali jedne lijepe korake koji su bili dogovori, razgovori, zatim smo imali komisiju, zatim smo predložili neka tri modela prema kojem bi moglo da se to realizuje. Ministarstvo je uputilo određeni razradu tih modela prema vladi, međutim moram da kažem da vrlo malo empatiju i razumijevanje je ova takozvana tehnička vlada pokazala u ovom trenutku za prosvjetne radnike koji su, priznaćete, ako su zdravstveni na prvoj liniji, onda su u ovom periodu prosvjetni odmah iza njih. Tako da mi ovih dana, rukovodstvo sindikata prosvjete svakako ne gubi vrijeme. Mi ovih dana ćemo ići u pravljenje jedne platforme koja će biti prije svega prilagođena za ovu školsku godinu, u kojoj ćemo spremiti sve one zahtjeve koji su prosto neminovni da se ispune prosvjetnim radnicima u Crnoj Gori, da bi koliko toliko prosvjetni radnik bio dostojanstven u ovoj našoj državi i da bi država pokazala bilo kakvu pažnju ili osjećanje prema njima u ovim teškim vremenima. Reći ću još nešto. Sjećate se priče na početku kad su obezbijeđene velike količine zaštitne opreme. Tako je. Ali to su bile opreme, evo, da kažem, jednu pojedinost. Nastavnici su dobili platnene maske jednoslojne, prilično oskudnog kvaliteta. Da bi zaštitili svoje zdravlje, jer su znali da trebaju sistemu i da moraju da se održe, svi zaposleni kupuju medicinske maske. I to je dodatni udar na njihov budžet. Kako će dalje situacija biti? Sad nisu škole dužne da obezbijede? Dužne su, ali to su bile platnene maske koje su i sami, svi koji se bave sa tim, rekli da nas oni obezbeđuju 50%. Pa je li dovoljno 50% obezbijediti prosvjetne radnike? Naravno da nije. Znači, mi smo prosto shvatili da moramo i to da preuzmemo na svoju odgovornost, pa svi kupujemo od svog novca medicinske maske. Ne znam. Između ostalog. Između ostalog. Iskreno se nadam da se ovo čuje sad i da će biti riješeno odmah. Iskreno se nadam. Tako da... I ja se nadam, zato sam to i rekla. Eto, da će prvenstveno škole, a onda i nadležni, jeli, u tom dijelu učiniti sve da makar... Zamalo ne rekao zdravstveni, ali rekao ste i vi, ne bih mnogo pogriješila, prosvjetni radnici dobiju svu neophodnu zaštitnu opremu. Vi ćete ići sa ovim dalje, čekat ćete, jer pretpostavljam, novu vladu i onda da tražite da se prosvjetnim radnicima plati dodatni rad. Znate kako, nama je pojam vlade, to je s ministarstva, potpuno isti, bez obzira koja politička struktura preuzela to. Mi imamo jasne ciljeve našeg programa koji su prije svega osnovani na zaštiti radno-pravnih i socijalnih pitanja prosvjetnih radnika. Naravno sve uz veliku borbu za dostojanstvo svakog prosvjetnog radnika u Crnoj Gori. I mi ćemo imati platformu sa kojom ćemo ići dalje u ovoj školskoj godini. Dobro. Hvala vam, gospođo Slavka, mnogo što ste bili naša gošća. Bićemo na vezi.
nema na čemu. Nadam se da će svi imati dobro zdravlje i da će svima biti nadalje lakše u ovoj godini.